Pozdrav ljudi, ovdje Deda King 123 i danas snimamo Minecraft mapu koja se zove Dropper. Znači to je inače parkour mapa. Morate skočiti, a da ne udavite nikakve blokove dok ne skočite dole u vodu. Tako da... Evo, znači to vam je to. Mapa je inače na španjolskom, ali ova imena nisu bar. Inače mi ćemo sad svaki ovaj pad ćemo proći. I moramo uspjeti svaki pad. Znači doći do dole, do vode. To je dosta. Ali, ajde, krenimo. Znači prvo će biti ovaj Technofall. Okej. Probajmo opet. Aha, znači tu su... Ljudi moji. Znači tu su slajmovi. Ajma. Dobro je. Evo, znači prva koju smo uspjeli. Inače trebate to otvoriti. I ubijete se kako biste se spavnili opet gore. Znači bili smo na ovom Technofalu. Ajde ićemo za lijevo. Znači ovo je neki Netherrex. A pogledajte gdje je slime, čovječe. Znači paš ću više ovdje. Ne. Ovo je malo teže. Joj, skoro. Ne uspješ. Joj, koliko centimetar. Inače, mape ćemo snimati ja i Vanja u 2. A kako ne uspije? Da li je uopšte moguće? A ništa, vjerovatno mi se nešto vrti po glavi pa neću, ne uspijevam. A idemo dalje. A mushroom. Znači ajmo probati skočit. Ovo je bio loš skok. Da. Ajmo probati opet u sredinu i uspjeli smo, ljudi moji. Dobro je. Znači ovaj mushroom smo riješili, prošli. Inače, idemo se ubiti, tako da možemo ići na sljedeći dropper. Ovaj tu ćemo zadnji, jer mi da ne živi se baš. Cupquake. Ovo se zove Cupquake. Vjerovatno je težak. Da. Aha, sad je dole voda. Dobro. I da li ćemo uspjeti? Joj, koliko pa... Što nisam dirao vodu?
idemo mi dokle ovdje. Znači, Bluest Blue se zove ta mapa. Ok, ovo je sad malo zahtjevnije. Inače, ja nisam baš neki parkour master. A kako? Čekajte da vidimo malo. Ako tu prođemo kroz ovu rupu, da, nemoguće, morate baš u sredinu. Ako... Da, spavnaju se. Ako makar ne uspijem, posjetite me koje nisam uspio riješiti. Ja ćemo napraviti 2 emisije o tome. Evo, to će sad važiti kao da smo uspjeli. Evo, znači uspjeli smo. Jer mi je malo glupo kad skoči pa opet umrem. Znači, Polaris se zove ova mapa. Glupi zombi. To je to. Cimerku mi dao. Pa kako ne uspije? Ljudi, ovo će staviti kada se važi, jer ovo meni više nije jasno, stvarno. Znači idemo dalje, La Ferini. Ajde da jednu pošteno uspijem. Evo, dirao sam vodu i ne važi se. Mrzim parkour mape ovako. Ne znam šta da vam kažem, ljudi, oprostite, ali... Inače, ako niste znali, snimu sam još jedan Minecraft, samo mi se nikako neće prenijeti na YouTube. Pa sam mislio da snimam sam, bez Vanje. I manje vremena Minecraft. I ako mi onda ovo bude uspjelo... Dobro je. Znači ovaj smo uspjeli. Aj, probat ćemo još samo ovaj neki Netherrex. Nikako da uspijem ga riješiti. Probat ću ovdje od sada. A, centimetar diram. Ljudi moji, morat ću stati na ovom dijelu. Znači, igrali smo mapu koja se zove Dropper. Zanimljiva mapa, ali meni baš ne ide. I to je bilo to, ljudi, za ovaj video. Sljedeći video možete očekivati isto neki Minecraft, ovako neku mapu. I znači, vidimo se sljedećeg videa. Ćao.